medvjedić Winnie Pooh budi strpljiv. Jednog se jutra Winnie Pooh probudio i odmah je pomislio na darove, balone i tortu. Pa ne budi se svaki dan medvjedić s mislima o tome. Ali danas je zapravo njegov rođendan i ono što on zna je to da mu prijatelji priređuju zabavu. Moja rođendanska zabava, ne mogu je dočekati. Je li sada vrijeme za moju rođendansku zabavu? Pitao se Winnie Pooh. Ali zaključio je da vrijeme vjerojatno još i nije, jer nije ni doručkovao. Pripremio si je doručak, brzo ga je zmazao i pomislio, možda je sada vrijeme za moju rođendansku zabavu. Ali kad je pogledao sat se jedva pomaknuo za pola sata. Winnie Pooh je ipak odlučio posjetiti zeca i vidjeti kako napreduje njegova rođendanska proslava. I tako je Winnie Pooh brzo požurio. Ma Winnie Pooh, zašto si uopće dolazio? Ne brini, sve ide po planu, rekao je zec koji je stajao na pragu i zaklanjao Poohu pogled u unutrašnjost njegove kuće. Zabava će pred večer sigurno biti spremna. Pooh, moraš biti strpljiv. Ali mogu li vidjeti tortu? Ne, Pooh, pričekaj do navečer. Pooh je tada otišao. Sjeo je na svoju omiljenu stijenu pokraj potoka. Promatrao je vodu smjehurićima kako protječe. I vodi bi se sigurno žurilo na rođendansku zabavu. Ponovno je pomislio Pooh. Pa mislim da bi možda bilo bolje da vrijeme prikratim sa nekim društvom, rekao je Pooh. I tada je pokucao na praščićeva vrata, a iznutra se čulo šuškanje papira. Praščiću, umataš li ti to moj dar? Ne ulazi, Pooh, pričekaj. Kada je praščić brzo sakrio dar, pustio je Pooha u kuću. Sada možeš ući. Ali mogu li vidjeti dar? Misliš li da će zec ukrasiti tortu ružičastim ružama, praščiću? Joj, hoćemo li se dobro provesti na zabavi? Koliko još do zabave? Praščić nije stigao ni pomisliti na odgovore na sva ta pitanja. Baš je lijepo imati društvo za razgovor o svemu tome, rekao je Pooh. Ali praščić je otvorio usta i stao razmišljati na koja će mu pitanja prvo odgovoriti. Ali u taj čas došli su Tigar i Ru. Vrijeme je za ručak, viknuo je Tigar i tako su svi zajedno krenuli na ručak. Joj, još malo pa stiže večera. Hoćemo li poslije ručka krenuti na zabavu? Mislite li da je sada spremna moja zabava? Ali Pooh, već smo ti rekli, moraš biti strpljiv. Doći će vrijeme za tvoju zabavu i ti ćeš znati kada je to. Pooh je tada shvatio da još nije vrijeme na njegovu zabavu. On je stalno mislio na tortu, balone i proslavu sa svojim prijateljima. Odlučio je da će ipak posjetiti Kristofera Robina. On sigurno zna kako će Pooh vrijeme brže proći. Bok, Kristofor, znaš li možda zašto tako dugo treba da bi počela zabava? Ma Pooh, samo ti se čini da je dugo. Svaki puta kada moraš čekati, najbolje je zapravo da radiš stvari koje najviše voliš. Ali što medvjedići vole raditi? Upitao ga je Pooh. Pa ja ti mogu reći što ja volim raditi. Ja ti volim čitati odličnu priču o medvjediću Gusaru koji je u potrazi za blagom. Želiš li da ti je pročitam? Pa može, mislim da bi to bila dobra ideja. I tako su Pooh i Kristofor sjeli ispod najvećeg stabla u šumi i Kristofor je krenuo sa čitanjem priče. Kako su se Kristofor i Pooh sve više udubili u čitanje priče, oni su skroz na kroz zaboravili na vrijeme. A tada je Kristofor pogledao na sat i povikao: Pa Pooh, vrijeme je za zabavu, brzo, moramo požuriti kako ne bi zakasnili. Pa zar je već moja zabava? Pa kako je ipak vrijeme odjednom brzo prošlo? I tako su potrčali do zečeve kuće. Kada je Pooh otvorio vrata, odjednom se začulo: Iznenađenje! Sretan rođendan, Pooh! Vidiš, biti strpljiv uvijek se isplati.
I tako je krenula njegova rođendanska proslava. Bilo je puno balona, rođendanskih kapica, torte i poklona. I svi su se zajedno dugo zabavljali. Čiča Mića, gotova je priča. Čekati nije lako da nešto uzbudljivo dođe. Budi strpljiv i radi nešto da vrijeme ti brže prođe. Bok, pozdravlja vas vaš prijatelj Zmajo.